Sjećate se Kristine Blažić, ljupke djevojčice za klavirom. Kada smo je prvi put čuli, kako svira, znali smo da će to biti njen poziv. Kristina sada ima 20 godina, na drugoj godini fakulteta muzičke umjetnosti u Beogradu, Beogradskog univerziteta. Drago mi je što ste odvojila vrijeme za nas i razgovor počinjemo baš odatle, kako je studirati muziku. Pa pre svega, kao i za studiranje bilo čega je bitno da volite to što studirate. I ta ljubav onda vam pomaže da sve što je i teško možda, a toga ima stvarno mnogo, da ne pravimo od toga bajku, zaista ima jako mnogo rada, dosta sujete, dosta nekih poteškoća, ali kada volite to što radite, ta ljubav vam pomaže da sve to prevaziđete i da nastavite, da se trudite i da budete što bolje i bolji. Dobro, velika razlike razlika u odnosu na ne znam, druge fakultete, gdje je dovoljno ići na neke seminare, na neke vežbe i onda sesti i naučiti. Ti imaš i taj moment da sedneš i naučiš, ali imaš pamet vežbe, koliko sati zaklaviram. Jeste, pa vežba se, što bi moja profesorka rekla, šest sati dnevno je neki njen, da kažemo, neka, za nju neka normala. Ja se trudim da to ispunim, to jest, trudim se da to nikad ne bude recimo ispod neka četiri sata dnevno, jer mislim da bez toga zaista ne može da se postigne. E, I u pitanju je svakodnevni rad. Dakle, zaista svaki dan mora da se radi posvećeno, sa mozgom, ne može da se samo sedne i da nešto, da nam je glava na ko zna koju stranu, moramo da budemo jako fokusirani na to što radimo. Tako da to oduzima i dosta energije i zato je ponekad jako teško Uh, usmeriti uh, energiju na neko učenje istorije muzike ili nekog drugog predmeta uh, koji je čista teorija. Dobro, kako to je gleda? O čemu ti razmišljaš dok četiri sata sviraš, a da ne bude samo mehanički? Pa ima tu dosta uh, nekih tehničkih stvari, možda neka mesta koja su nam tehnički problem. Ima mnogo načina na koje se ta mesta vežbaju, to je recimo ta neka tehnika. Zatim ima mnogo oznaka u notama koje moramo da ispoštujemo, koje kompozitor nije slučajno napisao i koje ne smemo da preskačemo. Tako da e, ima jako mnogo segmenata na koje mora da se obrati pažnja i eto, iz tog razloga mora da bude prisutan mozak sve vreme. Dobro, Od koliko godina si ti počeo da sviraš? Da počem malo iz početka, mi te u stvarno kao devojčicu za klavirom. Pa ja sam počela sa deset godina, što je neka granica bila jer sam... ne si mlađe. Da, <laughs> Ti da. E, što je, eto, bilo malo... M, bilo je neophodno da položim dve godine za jednu, da bih izjednačila sa osnovnom školom i da bih završila u isto vrijeme, kako bih kasnije upisala srednju školu. E, tada još nisam bila skroz sigurna da li će to biti muzička škola, ali eto, postojala je ta mogućnost od samog početka, tako da sam ubrzala jednu godinu i na kraju sam i upisala srednju muzičku školu. Mi se nalazimo u školi gdje si ti počela. U Vojki, u školi Ljubinka Lazića. Ovdje si počela i ovdje si završila nižu muzičku. Jeste. Ko ti je bio profesor? Profesorka mi je bila Bojana Sovilj, koju puno pozdravljam, koja je sada u Norveškoj i sa kojom se i dalje čujem redovno sa kojom sam zaista imala od samog početka prijateljski odnos koji se održao od do dan danas i dalje imamo isti odnos kakav smo imale i ranije, samo još čvršći. Oko svega se konsultujemo i zaista mislim da njoj negde najviše dugujem što se i dalje bavim ovim. Jer prosto ona je znala da mi usadi tu ljubav prema muzici. S njom je nekako bilo najmagičnije raditi na svemu tome. E, eto, bila sam i mala i trebalo mi je nekako da me neko animira malo. Ona je to znala savršeno da uradi, tako da, eto, nju bih pozdravila posebno. Njen put je toliko sličan što je ona počela tako nešto sa 9 godina, koliko ja znam, vi ste dala dve godine Je yes, na početku odjednom. Yes. I sjajno ste, mislim, ovo dve, ti si na putu da postaniš i sjajan umjetnik kao što i ona. I sećam se i nje i tebe iz ove škole i ozbiljan je to rad bio od početka. Imali ste neke razne prizdanje i putovanje u inostranstvo. Odlično ste prolazili ne samo takmičenjima u Srbiji, nego i šire. Jeste, bila su tu razna takmičenja, kao što ste rekli i po Srbiji. Ja sam najviše voljela uh, u Bečaju takmičenje. To je jako lepo takmičenje u dvorcu Fantast. I to je uvek bio... Lepi bilo, ambijent. Da. da, bilo je kao neki izlet. Uvek sam to tako nekako doživljavala takmičenja u Šapcu, zatim republičko takmičenje, još neka takmičenja po Beogradu i po drugim gradovima u Srbiji. A nama nekako naj, najdraže sjećanje je putovanje u Rim, gde sam osvojila prvu nagradu i eto, to je također bio jedan izlet i stvarno nosimo jako lepe uspomene sa tog putovanja. Da se podsjetimo, kada je to bilo Rim? 2015. Ti si imala tada? 14. Dobro, i Šta si svirala, da li se sjećaš? <laughs> da, ne sjećam se tačno šta je bilo, ali to je bio klasičan program. Bach, sonata, etida, neki komadić i tako da, eto. Da li imaš tremu? Mislim, da li si imala tremu, da li imaš sada? Kako stvari stoje kad imaš javni nastup uopšte? Pa Čas, trema je uvijek prisutna. Da. Tema, trema je stvarno uvijek prisutna i baš moja profesorka sada, Marija Đukić, na Akademiji kod koja sam sada u klasi, ona kaže da protiv te treme ne treba da se borimo, ne treba to da shvatamo kao nešto protiv čega se treba boriti, nego kao nešto što je jednostavno reakcija našeg organizma kada nam je stalo do nečega. I da je to uvek prisutno i da treba da postoji. E sad samo zavisi koliko smo mi spremni za taj nastup. A ako smo mi spremni, ta trema može samo da nas pogura da budemo još bolji. A ako nismo spremni, prosto onda će da nas sasjeća i onda ta trema nije, nije pozitivna. E da, to pozitivna trema. Što to znači? Da li, mislim, nezgodno bi u tom slučaju bilo da ti se, ne znam, znoje tlanovi, ruke i tako dalje. Kako se manifestuje ta pozitivna trema kod tebe? Pa kod mene, ovaj, radom srca <laughs> ubrzanim. <laughs> Dobro. Ali ruke mi se ne znoje, što je dobra Dobro. stvar. Ali eto, nekako sam uspjela tokom godina da znam da smirim disanje i da tim disanjem mi se smire i misli i onda eto samo to srce lupa ubrzano, ali eto to je sve iste neko, iz tog nekog osjećaja odgovornosti i prosto želje za uspehom. Dobro, pa je, Što je polagati normalno. ispit uh, i na godinama u osnovnoj muzičkoj školi, odnosno u nižoj i u srednjoj isto je nastup jedan i treba mnogo da zapamtiš, da reprodukuješ bez greške uglavnom, ali kažu da se dosta komponuje na tim ovim ovaj, ispitima. Jeste, da. Kako pa... da li si imala nekad neku improvizaciju? Nisam imala improvizacije, ali obično kada se desi nešto, prosto živi smo ljudi, normalno je da se, pošto je scena živa stvar, sasvim je normalno da se nešto desi, da nešto preskočimo. Samo uvek bitno nastaviti dalje od bilo kog mesta kog se prvo setimo. Tako da, da li će to biti neka improvizacija ili prosto da krenemo od nekog mesta dalje, nije važno, bitno je da se muzika nastavi i da to ne doživljavamo kao kraj sveta. Prosto dešava se i najboljima i najvećim pijanistima na svetu, na velikim koncertima se takve stvari prosto dešavaju. Da kažemo da je dozvoljeno i da nije ništa strašno. Tako da, eto. Već si pomenula da si se za muziku odlučila negdje pri kraju osnovne škole. Pa je zapravo i ranije. Već negde u drugoj, trećoj godini osnovne e, muzičke škole sam nekako znala da ću da nastavim time da se bavim, već kad su krenula prva takmičenja i tako dalje. Ne sjećam se tačno momenta da sam rekla ja želim time da se bavim, ali je to nekako postepeno samo išlo i nekako se podrazumevalo. I onda si išla u srednju muzičku Kosta Zemunu, jeste. koja je renomirana škola, ozbiljna škola. Yes. Putovala si? Putovala sam, da, četiri godine. Bila sam u klasi profesorke Tanja Jablanović, koja je završila konzervatorijum u Rusiji, kao i moja sadašnja profesorka Marija Đukić. Tako da, eto, nastavila sam tu neku rusku školu klavira, koju ima i profesorka Bojana također. Tako da, jeste, Kosta Manolović je prilično priznata škola. Sada vidim i na akademiji, eto, moje godište ima nas stvarno dosta, tako da to neko društvo iz srednje škole je nastavilo. Nastavili smo da idemo zajedno i na Akademiju. Mislim da su čak svi pijanisti upisali Akademiju i dalje. Eto nas šestoro sada ima, baš iz škole Kosta Manojlović. Jedan drugi iz klase iz srednje škole je čak upisao u San Francisku koderatorijum i jedan drugi u Novom Sadu, mi ostali smo u Beogradu. Koliko su uopšte ima na klasi na fakultetu? Na, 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 da. Oceku za da, na oceku za klavir nas ima uh, 18, upisalo nas je 16, ali dvoje su se prebacili iz Novog Sada ove godine, tako da sad nas je 18. Mali je to broj, s obzirom interesovanja. Nije Jeste, lako upisati da. akademiju. Da, pa recimo da je to negde polovina čak i to je zapravo dosta velik broj primljen jer nekih godina su znali da prime i manje ljudi. Prosto zavisi od toga kakva je godina, kakvi su svirači i tako dalje. Uhum. Dobro, da li te bi bilo teško da spremiš taj prijemni i da uđeš na akademiju? Primljena si iz prve. Jeste, da. Iz prvog puta sam upisala. Bilo je teško najviše, zato što je to bilo prošle godine kada je bila cijela situacija sa pandemijom. I tačno se sjećam jednog momenta kada smo profesorka i ja uh, pravile plan za nastupe jer je to već bio period, negdje proleće, kad je trebalo da se što više prosvirava, što više nastupa, da bi se taj program što više slegao. Uh, I napravili smo čitav plan nastupa, takmičenja i svega i onda je nije, ni, da se, da, nije moglo i, ništa od toga da se realizuje. I čak smo prešli na online školovanje i to je bilo jako teško, jako nepotrebno u tom momentu jer sam bila prosto primorana da radim sama, da se spremam sama nije bilo nastupa. Sa prostor kojim sam se konsultovala preko poruka i poziva, što stvarno za našu profesiju ništa ne znači, tako da i to je bio jedan dodatan stres. Ali na kraju se sve to nekako čak možda je to ispalo i dobro jer sam donekle naučila sama da radim nekako sam u sebe da guram, sam u sebe da ispravljam, da se sve više slušam. Tako da imalo je i tu neku dobru stranu, ali eto kažem bio je i dodatan stres. Da. Koliko vežbaš sad dnevno? Rekla si četiri sata. Da li je to od kad si na akademiji ili od srednje škole? To je bilo Kako i ranije. Kako broj sati za klavirom? Da, pa eto. Ja sam u stvari u osnovnoj školi isto baš dosta vežbala. Kada možda i nije bilo potrebe, recimo, toliko da se vežba. Ja sam voljela prosto da vežbam i vežbala sam puno. Um, u srednjoj školi isto sam tako, negdje oko 4 sata. Evo sad kažem, trudim se da to bude 6 sati svaki dan. Tako da, eto, to je. Putuješ iz Vojke ili stanuješ u ne Beogradu? Ne putujem sada, stanujem u Beogradu, u sovjetskom domu. A imaš mogućnosti da vežbaš? E, vežbam na Akademiji. Vežbamo na Akademiji i nekako to je možda i olakšavajuće sada kada su također neka predavanja online, mi se ipak družimo i idemo svi na akademiju jer je dozvoljeno da se vežba tamo, pa eto imamo bar neki kontakt sa akademijom. A također i u domu imam električni klavir, tako da snalazim se malo tamo, malo ovdje. Koliko predmeta si imalo u prvoj godini? Što si sve ispolagala? Da, u prvoj godini je bilo sedam predmeta. Ove godine ih ima možda dva, tri više i to su jako zanimljivi predmeti sada od ove godine. Dobili smo kamernu muziku koju ja jako volim i trenutno sam u jednom triju sa uh, čalistom i flautiskinjom i u klavirskom duu sa drugaricom iz srednje škole. E, I također um, ima obrski studio na našoj uh, akademiji. E, i jako mi je velika čast što su me pozvali da budim, budem njihov klavirski saradnik. E, izvode predstavu La Serva Padrona, e, Mozartovu komičnu operu. I to sada čak više nije e, fakultetska predstava, već je preuzela jedna producentkinja koja im sada ugovara nastupe. I onda su tražili klavirskog saradnika, pitali su me da li bih ja to voljela da radim. Ja sam prihvatila, tako da to mi je sad jedan projekat nov i mm, to radim sa Andrijom Sekulićem koji je isto moj drugi iz srednje škole i sa Sarom Ristić i također tu je glumac Uroš Milojević koji isto ima jednu ulogu. Tako da eto, nadam se da će uskoro biti neki poziv za vas da, da. dođete da nas da li to gledate. Da, se, da. da li možete da vas očekujemo u staroj fazevi ili pa vojke ja ili ima instrument? Ja bih jako voljela da, da to ostvarimo. Ja ću da predložim, <laughs> pa se nadam da. da će biti to moguće. Bilo bi nama drago. Da. Da pomenemo da si odlično završila prvu godinu sa 9,5. Da, 9,5 i, i to i po je zbog nekog izbornog predmeta <laughs> da. koji nije muzički, <laughs> da. ali da kažemo. Tako da u sljedećoj godini, li imaš dalje tih izbornih predmeta ili ne? Sada imamo super izborni predmet, zove Dobro. se muzičko preduzetništvo. Aha, je to? <laughs> e, to jako je zanimljivo i žao mi je što je izborni predmet, ja mislim da bi to trebao da bude zapravo obavezan predmet. Jer nas upravo uči kako da sami realizujemo neke projekte. Upravo to što ste sada spomenuli, da li će biti u Staroj Pazovi, moguće da gledate tu predstavu, e sada ćemo učiti na tom predmetu kako je to moguće da kako da se povežemo sa određenim ljudima, kako se piše biografija. E, prosto koju god ideju da imamo, da nam za to ne treba menadžer ili neki čovek sa strane, nego da znamo sami prosto da ugovorimo neke poslove ili nastupe, bili oni humanitarni ili prosto ovako kao naš posao. Da, pa po interesantno zvuči. Jeste i mislim da je mnogo bitan. To je relativno nov predmet. Da jeste se nov niste predmet. Za to. Da, da, jeste nov predmet i čudi me da je nekako teško prolazi kod nas na Akademiji. To je... Um, deo jedne europske organizacije, zove se Demusis. I e, u vezi su sa Holandskom kraljevskom akademijom i tamo je čak taj predmet sad postao obavezan i studenti tamo stvarno rade mnogo zanimljive stvari, zahvaljujući tom predmetu. I tamo je baš zaživalo. Ovdje kod nas su ipak ljudi, poneki ljudi, e, mišljenja da ipak te stvari treba da rade menadžeri, a da, student, da umetnici treba samo da se bave svojom umetnošću. Iako ja mislim da bi svaki umetnik trebalo da ipak zna sam sebe da probije. Da, pa to izgleda da je trend u moderno vreme. Da. Prosto da nema tog prostora da očekujete da vas neko drugi da. forsira i tako dalje. Ili vam se to čak ne isplati, na primjer. Da, <laughs> ako se tako gleda. Debatna tema. <laughs> da, tačno. Da. Keže mi ovaj, da se vratimo zaista muzici. E, koji su ti kompozitori? Da li imaš nekog kompozitora koga si, recimo, svirala i s kojim si se srela još u nižoj muzičkoj, a da ti osta ostao omiljeni? Ili ti se možda ukus kako si napredovala u, u, tehničkom smislu, u izvođenju muzike i tako dalje? Koji da. su ti omiljeni kompozitori za klavir, Da. Pa ja negde od malena, e volim Sergeja Rahmanjinova. On me kroz ceo život me prati i nekako uvek mi njegova muzika najviše prija, najviše me pogađa, najviše se ježim na nju i to je tako od uvek. Ne znam zašto, verovatno zbog tog nekog ruskog narodnog prizvuka koji on čak neguje i koristi. Koncert 3. Njegov je meni za omiljeni koncert, tako da to njega bih možda izvojila. Mislim da ga nisam svirala u Osnovnoj školi, negde u srednjoj školi sam počela svirati njegove etide i tako dalje, tako da ja to njega bih izdvojila. Težak je za osnovnu školu, mislim Jest. da se ne, ne svira je težak muzički. stvarno tehnički da. i negde muzički treba da se razume ta neka tama kod njega koja je uvijek prisutna, mislim da nekako sa zrelošću više dolazi do izražaja kod svirača. Nisi imala prilike još da sviraš taj koncert ili... Nisam, ne, da, on, da, on spada u najteže koncerte, Dobro. tako da... Dobro. Nadam se da će Dobro biti jednog dana. Da, da druga uh, godina. Ti spremaš ispite kao što su izgledali i u nižoj i u srednjoj muzičkoj, ili tako? Jeste, je... Na vas, recimo, Bolonja ne utiče, mislim, taj... Sistem školovanja da. da imate na polugodištu, mislim da imate semestr za semestrom ili se kao što izgleda godine u muzičkoj na kraju ti imaš ispit? Pa... Mi tako? spremamo dva programa. Uh -huh. Jedan za prvi semestar, Aha. a drugi za drugi semestar. Uh, ove godine će to da bude resital za prvi semestar, a za drugi semestar koncert. Tako da sad mi je prvi susret sa koncertom Dobro. kao oblikom. Uh -huh. A osim tvojih solo nastupa što spremaš, ti si obavezan da budeš, da rekla, trio? Da li je u orkestru, u akademiji ili kako je to urađeno? E, za orkestar ne, ali svako bira sebi sastav, to nam je slobodan izbor. Možemo više sastava, možemo jedan sastav. Eto, ja sam i u prvoj godini, iako nije obavezan predmet, ja sam željela da budem u nekom sastavu i bila sam sa tri solo pevačice koje sam pratila, to mi je isto bilo jako zanimljivo. Eto, ove godine duo i trio. I eto, to je za sad to. Uh -huh. Kako ti muziku slušaš? ako nije klasika? Ili da li ti odmor kada sviješ? Mislim, ne malo umetnika kaže da je to relaksacija. Za pa da, nijek, zapravo pa to kada... Prosto nema neke razlike između, ne znam, slobodnog vremena i muzike slobodno vrijeme. Pa očin... to je meni možda malo i žao kada, prosto kada se profesionalno bavite time, e, u nekim momentima prestane da vam bude zabava. U nekim uh -huh. momentima se mnogo opteretite i to prestane da bude kao što je za nekog amatera, puko uživanje, što mi često bude žao, ali eto, u takvim nekim momentima se setimo samo zašto smo počeli time se bavimo, da to treba stvarno da bude uživanje. Iako je to, kažem, ponekad teško, prosto zato što imamo određene rokove da spremimo nešto i tako dalje. Ali eto, uglavnom. Da li je to uopšte sudbina umetnika, prosto, koji su akademijski obrazovani, da u toku obrazovanja inače, Oj, ne treba da zaboravite to što ste rekla, da je to bilo zadovoljstvo uživanje. Jer ta vrsta talenta valjda objedinjuje i to uživanje i taj rad. Mislim, nikad vam nije samo posao. Umke da, da. I da. poziv, je li tako? Jeste. Da, jest. drugačije nego neka druga profesija. Jeste, pa da. Mislim, ja verujem da i drugi ljudi možda uživaju u svojim profesijama, ali eto, za ovo... Za ovo znam prosto da ima momenta kada nam je svega preko glave i kada to prestane da bude uživanje i kada bi da se odvojimo od svega i da ne vežbamo, ali nekako uvek se vrati ta neka ljubav zbog koje smo i krenuli da, da se bavimo time. Dobro, ali ipak slušaš i neku drugu vrstu muzike? Jeste, da. Pa slušam stvarno najrazličitije žanrove od džeza, R&B, rock, čak i kafansku muziku, stvarno najrazličitije. Zavisi šta mi prija u kom momentu nisam isključiva ni prema jednom žanru. A da li si nešto od toga svirala? Pa sviram ovako za svoje društvo i eto neke akorde ovako kad se družimo, ali ne u nekom smislu da nastupam sa takvom vrstom muzike, muzike negde. Eto to je možda više kada se nešto opuštamo, onda tako uzmem. Pa nešto skidam, čisto za A da li ti nešto ovaj, smeta u tom popularnom zvuku, neka vrsta muzike? Baš ne možeš da slušaš i baš misliš da je precenjena u javnosti? Da, pa zapravo... I baš bih zabranila. <laughs> da, zapravo ne toliko muzika kao muzika, nego tekstovi. Aha. Više mi smetaju tekst. <laughs> da, da. da, jer negde možda u te pesme imaju neki pokretljiv ritam i, i, i teraju vas na igru i sve, ali mislim da su tekstovi stvarno strašni i zato mi je žao što se mladima to nekako servira. Eto, samo bih tekstove promijenila ako ništa. <laughs> Dobro. Da li ti interesuje pedagoški rad? Jer ja smo već malo ušli u tu sferu, ako kaže da bi mladima nešto da. dobro. Da, pa mene pedagoški rad uh, je od uvek interesovao i sada sam dobila tu priliku da u uh, nove pazovi u muzičkom studiju Forte da držim uh, deci časove klavira, što ću stizati uh, utorkom, jer utorkom nemamo predavanja nikakva na fakultetu, pa sam to dogovorila sa Bojanom, uh, Eto, da počnem tamo da radim, tako da... Da, i ona je tamo radila. Da, sam... skrat. da. Tako da, eto, to sad krećemo od utorka i jako se radujem tome. Dobro, pomenuli smo tvoju profesorku Bojanu koja u Norveškoj i tako... Da li tebe interese neka, recimo, internacionalna karijera ili tako nešto? Ona je rekla da je vrlo zadovoljna u Norveškoj. Da li razmišljaš već o tome ili ti se nude dovoljno dobre mogućnosti i ovdje. Da, pa puno sam razmišljala o tome i za sada mislim da ću da ostanem ovdje sigurno da završim osnovne akademske studije, a onda za kasnije ćemo vidjeti. Ne volim nešto mnogo da prognoziram, uvek je otvorena ta mogućnost. Ako mi se nešto učini primamljivo, zašto da ne da pokušam? Dobro, da li ti, sem muzičko, muzičke akademije i sem tog poziva, išta drugo bila opcija da ćeš se time baviti? Da li si imala neki B plan? Zapravo nikada. <laughs> nikada. Uvek sam znala da je ovo jedino što mene negdje interesuje i tu išla sam samo tim putem i to je to. Nikada nisam imala neku B opciju. Uh -huh. U idealnim uslovima šta bi želala da radiš kroz deseta godina? Znači kada bi mogla da biraš kako da teče tvoja karijera? Pa zapravo bih I to volala, je život uopšte. Da. Zapravo bih voljela da se bavim svima što ovaj poziv nudi. Dakle da to budu i solo nastupi i sa sastavima. Isto mi se jako dopada rad u pozorištu i sa operskim pevačima. To je u posljednje vrijeme počelo jako da mi, da mi se sviđa i eto upravo imam i tu priliku da da se isprobam i u tome. I pedagoški rad, kažem, sve što nudi ovaj poziv, ja sam za sve ovaj otvorena i sve me to interesuje. I eto, ja voljela bih da ne Moli bude... Da to sve i radiš. Da. Tak? Da. Uh -huh. I eto, ja voljela bih da se život vrati u normalu i da nemamo više ovakvih situacija, da se što više svira, što više nastupa, da živimo slobodno. Dobro, privatno? Mislim, i ovo je privatno <laughs> i profesionalno. Da, to je 30 godina. <laughs> Možda neko vrijeme za porodicu, mada to mi sada djeluje. Daleko. Daleko, da. Dobro, da ćemo da završimo naravno muzikom. Šta ćeš da nam otviraš? Čućemo Chopinov nocturno, opus 27, broj 2, u des Hvala što si pristala da razgovaraš s nama, odvojila vreme i želim ti uspeha u dalje karijere. Hvala